Dobar dan svima i hvala vam najljepše što ste se odazvali ovoj konferenciji za medije i ovom našem današnjem okupljanju. Dakle, okupili smo se da bismo rekli samo jednu riječ i to dosta je. Dosta nam je nekompetentne i autoritativne vlasti u gradu Zagrebu, a da je to tako, da imamo nekompetentnu vlast koja donosi odluke na svoju ruku, bez da pita građane grada Zagreba, svjedoči ova zgrada iza nas. Dakle, imate zgradu mjesnog odbora koju su koristili brojni naši sugrađani, brojne udruge, od umirovljenika na čijim leđima je konačno to izgrađeno, pa do sportskih društava, branitelja i mnogi drugi korisnici bili su ove zgrade. Što se dogodilo? Dakle, na silu su izbačeni iz tog prostora, krenula se u rekonstrukciju pod krinkom brige za djecu, da će se ovdje izgraditi dječji vrtić. Ne da se nije izgradio dječji vrtić, 6 mjeseci radovi stoje, nego vidite da je zgrada devastirana. Njoj je narušena statika i košta će jako puno da se ona dovede u prvobitno stanje, ako je to uopće moguće. Dakle, od ove zgrade nemaju ništa, niti bivši korisnici, niti djeca. Dakle, pozivam gospodina Tomaševića da podnese odgovornost za ovo uništavanje gradske imovine, da odgovori na pitanje kako je moguće da su ovako traljavo odradili taj projekt, da je došlo do devastiranja ove zgrade. Također tražim da odgovori na pitanje tko će snositi troškove koji su nastali i tražim da ili da se ova zgrada ponovno vrati u prvobitno stanje i vrati prvotnim korisnicima ili da se za njih izgradi nova. Mogu reći zapravo da ovi ljudi koji su ovdje ne traže ništa što njima ne pripada i ne pristajemo na taj antagonizam koji gospodin gradonačelnik gradi, a radi se o tome da on uvijek, to je njegov modus operandi, jednu skupinu građana na neki način antagonizira prema drugoj skupini građana i ovdje se stvorio privid kako jedna skupina građana ne želi dječji vrtić, dakle ne želi pomoći djeci, a zapravo je to samo privid. Jer gospodin Tomašević je imao drugo rješenje koje nije iskoristio. Dakle, kažem gospodine gradonačelniče, izvadite iz ladica projekt vrtića Ivane Prlić-Mažuranić sa svim pripadajućim dozvolama. Imate ga u ladici od kad ste došli na vlast. Da ste počeli graditi vrtić onog dana kad ste došli na vlast, ne bi bilo potrebe za ovakvim neadekvatnim, opasnim rješenjima i za time da antagonizirate jednu skupinu građana protiv drugih. Sjetimo se da je to radio i sa roditeljima, odgojiteljima, radio je to i sa korisnicima gradskih stanova, radio je to sa ugostiteljima koji koriste terase i tako se taj niz nastavlja. To je ono podijeli pa vladaj ili mi ili oni. Dakle, takvu politiku podjela mi ne želimo u gradu Zagrebu, a ne želimo niti šerifa na vlasti bez ikakvih kompetencija. A upravo to Zagreb ima šerifa na vlasti u gradu Zagrebu koji nema nikakve kompetencije, pa je vrijeme da mu kažemo dosta je takve gradske vlasti.